Kao što je rečeno u najavi, gost ovog jednog rotora je predsjednik Hrvatskog auto i karting saveza Davorin Štetner. Evo, nakon dvije godine, prve dvije godine na mjestu predsjednika Hrvatskog auto i karting saveza, za početak jedan mali podsjetnik uopće na to, taj dolazak na to mjesto, na tu funkciju i nekakav općeniti dojam o te dvije godine, kakvo je bilo stanje u Hrvatskom auto i karting savezu i neke osnovne stvari koje su u tom periodu postignute. Da, evo, to je bilo iznenadno. Nažalost, evo, prethodni predsjednik Matko Bolanča je iznenada dao ostavku na pola mandata i onda je nekako upravni odbor zaključio da bi ja bio prikladan kandidat kao njegov pomoćnik i onda, evo, dobio sam povjerenje skupštine i krenuo sam u to zajedno sa timom ljudi oko sebe. Jednostavno, nisam sam sanjao da će biti ovoliko dinamično. Evo, došao je COVID, imali smo jednu godinu koja je bila normalna, jako uspješnu sezonu, preko 57 natjecanja, ukoliko se ne varam, i onda je došao taj COVID. Tako da, dinamično, ali i nada sve uspješno. U te dvije godine, što bi trebalo posebno istaknuti, koji su neki glavni učinci ili glavne stvari koje su napravljene u HAKS-u? Prvenstveno bih spomenuo financijsku i ekonomsku konsolidaciju. Jednostavno ne možete raditi ako imate velike obveze, dugove i tu smo napravili najviše. Smanjili smo dug HAKS-a u dvije godine za preko 1,5 milijuna. Cilj je HAKS bez dospjelih dugova, stabilan, likvidan i jako dobro idemo u tom smjeru. Ono što mogu izdvojiti je sigurno FIA motosportske igre. Po prvi put u povijesti imali smo svojevrsnu olimpijadu motosportova u Rimu na stazi Valla Lunga. Jednostavno, to je bio jedan veliki uspjeh za Hrvatsku. Od 29 zemalja u karting slalomu mi smo bili šesti. To je jedan ogroman uspjeh za jednu malu zemlju. Stvarno, napravili smo te kvalifikacije u zadnji čas, odabrali dvoje mladih, Sandro Ivanjko i Stefani Mogorović. I oni su pokazali da su vrhunski mladi sportaši s vrhunskim rezultatom. I evo, to je nekakav highlight po meni te jako uspješne sezone 2019. Da smo imali preko 57 natjecanja. Da, još jedna važna stvar koja se dogodila je bila promjena na mjestu glavnog tajnika saveza. Gospodin Gregorek nakon 23 godine se povukao s te funkcije. Tako je, znači tu je uz tu financijsku konsolidaciju i krenulo svojevrsno restrukturiranje sa novim mladim ljudima i naravno da kad je Zrinko Gregorek odlučio napustiti tu poziciju da je teško nadomjestiti takvu osobu koja je 23 godine davala sebe i svojevrsno u nekim trenucima je držala taj savez, ali evo, on nije otišao skroz, nismo mu dali, nego je on ostao na poziciji savjetnika. A evo, došao je Zdravko Novosel, jedan mladi, uspješan čovjek koji je preuzeo tu funkciju glavnog tajnika i evo, pokazuje dobre rezultate, ali trebamo još dati vremena. U toj 2019. kratko već spomenuto, ali veliki broj natjecanja, to je obilježilo tu godinu u svim autodisciplinama, jako uspješno prvenstvo Hrvatske i praktički na svim tim natjecanjima i dosta veliki broj sudionika. Prvenstveno zasluge za uspješnu sezonu idu Draganu Serdenu, predsjedniku odbora za autosportove, jer on je šef autosporta u Hrvatskoj i on moderira tu sportsku stranu, tako da ulaže velik trud i mislim da se rezultat vidi. Od 2020. naravno onda se očekivao još dodatni rast nakon jedne takve godine. Svi znamo, dogodila se pandemija, dogodio se lockdown, cijelo proljeće nije bilo utrka, ali ono što je posebno razveselilo sve u autosportu, Hrvatska je nekako prednjačila po tom povratku utrkivanju i automobilizmu nakon tog prvog lockdowna. Možemo biti jako ponosni na sve nas. Strašna pandemija zadesila cijeli svijet, kao što znamo, zaustavila sve aktivnosti i nije izgledalo nimalo perspektivno. Usprkos tome mi smo uspjeli odraditi sezonu koja je za pamćenje. Imali smo 28, ukoliko se ne varam, natjecanja. Stvarno, utrka u Skradinu, brdska utrka u Skradinu bila je prva nakon prvog lockdowna. Ono na što sam najviše ponosan je da smo odradili tih 27-28 natjecanja bez jedne zaraze COVID-om. I pokazali smo da je naš sport siguran, da se može raditi na siguran način, da naši sportski dužnosnici, vozači i svi ostali u tom sistemu poštuju pravila. I evo, to je najveći ponos, jer pokazali smo da se u takvim teškim vremenima može uspješno raditi sezona.
Posebna priča prošle sezone je buđenje kružnih utrka i održavanje natjecanja ne samo na našem Grobniku, nego i na prestižnim stazama diljem Europe. Tako je, kružne utrke su došle na novi nivo. Tu posebno isto zahvaljujem sportskom direktoru Dejanu Grbcu, jer stvarno volim raditi s takvim ljudima koji te zove svaki dan, veli ovo bi mogli, ovo, idemo ovo, i onda ti je gušti pomagati, jer jednostavno kad imaš takve aktivne ljude, onda sve može ići puno bolje. Tu smo napravili jedan ambiciozni plan, vidjeli smo da bi se mogli prikloniti jednom europskom promotoru, SF24 kupu, i ušli smo u taj dogovor. Tu je čak, znači, uz Dejanovu upornost, tu je i presudno bilo da smo ponudili, da je Kreator TV, kojeg sam vlasnik, ponudio jako dobre uvjete prijenosa u živo tom promotoru, ali smo i uvjetovali smo da našim vozačima moraju ostaviti hrvatske cijene. Tako da, evo, zvuči nestvarno, ali naši vozači su imali priliku voziti na Slovakija ringu, Hungar ringu, po cijeni od 250 eura, a inače to iznosi 750 do 950 eura. I zato mislim da je tu isto velika zasluga i Kreator TV-a, da smo uštedili tim našim vozačima veliki novac i omogućili vrhunske staze. To sve slijedi i ove godine. Uz to, zaboravio sam napomenuti da je i naš dobar prijatelj Miro Nevajda i tvrtka Neva Logistika na prvi moj poziv omogućila besplatan prijevoz svih automobila trkačih na te staze. A evo, mogu i najaviti da to radimo i ove godine. Upravo u tijeku je potpisivanje ugovora sponzorskog, gdje će Neva Logistika i ove godine svim vozačima na sve staze voziti automobile besplatno. Znači, to su jedni veliki pomaci i pomoć našem sportu. Ove godine nas čeka isto tako ambiciozna kružna sezona za pamćenje. Vozimo Hungaroring, Red Bull Ring, Slovakija Ring, Brno i Grobnik. To su stvarno respektabilne europske staze i veselim se, jer imat ćemo live prijenose, imat ćemo te europske staze, imat ćemo veći broj automobila, ja se nadam, i mislim da nas čeka jako svjetla budućnost u krugu. Osim te utrke kruga na Grobniku, došlo je u Hrvatsku još jedno jako natjecanje prošle godine. Tu je malo pomogla zapravo situacija s pandemijom, prvi put službena Euronascar serija u Hrvatskoj. Tako je, to je možda jedna od najvećih stvari koje su se dogodile u našem svijetu sporta. Tu prvenstveno Robert Žiković i njegov tim sa automotodoma Grobnik, s kojima odlično surađujemo. Oni su napravili taj prvi korak. Oni, tu ja mislim i prvi napravio Zdenko Šantić, predsjednik uprave automotodoma Grobnik, prije nekoliko godina kad je posjetio jednu utrku Euronascara u Belgiji. Onda je rekao zašto to ne bi doveli u Hrvatsku. I tako, oni su krenuli u razgovore, na kraju smo se uključili mi iz Haksa, pomogli i doveli smo taj spektakl. Osobno, takav interes za autosport i toliko poziva za propusnice, za ulazice nisam dobio nikada. Tako da se vidi da je to jedan svjetski spektakl i drago nam je da smo uspjeli dogovoriti suradnju u sljedeće 3 godine, tako da NASCAR nas čeka i ove godine i sljedeće 2. I vjerujem da je to stvarno jedan veliki pokretač tog hajpa oko motosporta. Apsolutno top tema ovih mjeseci i zapravo cijele prošle godine, taj prvo pokušaj dovođenja VRC-a u Hrvatsku i na posljedku potvrda tog projekta koji, eto, nakon puno godina rada će u travnju biti u Hrvatskoj, ovdje u Zagrebu i okolici. VRC je sigurno top tema. Na tom projektu rade već 5 godina Šaškin i Frčko, koji su došli do Haksa da Haks krene u lobiranje. Mislim da je to bilo jako, jako ambiciozan potez, ali smo pokazali da svi zajedno kad se skupimo da možemo ostvariti najveće stvari. Tu velike zasluge idu Zrinku Gregoreku, jer on kao član FIA, World Motorsport Councila, najvišeg tijela za sport, on je uspio 2 puta sa Žanom Totom, predsjednikom FIA, dogovoriti kvalifikacijsku utrku. I imali smo priliku, nisu odgovarali datumi, ali evo, to je isto veliki uspjeh. A onda je došla pandemija. VRC kalendar se promijenio, sve se počelo malo rušiti, ove internacionalne utrke su počele se otkazivati i malo je to ubrzalo naš put. Početkom prošle godine u Zagreb je na poziv Haksa stigao Oliver Cizla, tadašnji šef VRC-a. Obavili smo sastanak u gradu Zagrebu sa gradonačelnikom Bandićem i njegovim suradnicima, koji je apsolutno stao iza projekta. Obavili smo još niz sastanaka sa institucijama
i nakon toga su se stvari malo ubrzale. Definitivna potvrda da ćemo ući je bila dolazak predsjednika FIA Žana Tota u Zagreb u 7. mjesecu. Žan Tot je stigao u Zagreb, isto na poziv Haksa. Obišli smo predsjednika vlade Plenkovića, ministra vanjskih poslova Grlića Radmana, niz drugih institucija, susreli se sa predsjednikom Olimpijskog odbora, novom članicom Međunarodnog olimpijskog odbora Kolindo Grabar-Kitarović i u nizu sastanaka kroz 2-3 dana uvjerili predsjednika FIA da smo mi spremni. I od tog trenutka mislim da je to krenulo jako ozbiljno, FIA je nas shvatila jako. Poslali su delegate na INA Delta Rally, čiji datum smo morali pomaknuti zbog te kandidature. I mislim to stvarno zahvaljujem autoklubu INA Delta jer su jako puno uložili i u taj svoj INA Delta Rally i s time pokazali da smo spremni. Uz to zahvale idu i autoklubu Delta Sport, čiji su predstavnici Štefanić i Deljkić bili 2 dana sa jednim od FIA delegata i uvjerili da smo mi spremni. Tako da ovo je stvarno bila jedna opsežna akcija, mnogo ljudi i tu sam sretan da smo uspjeli. Naravno, posao nije gotov, ni blizu. Utrka se bliži. To je veliki i zahtjevan logistički projekt. S pandemijom nismo još na čisto, ne znamo da hoće li ljudi moći doći, neće. Imamo puno ljudi koji će doći iz stranih zemalja raditi na reliju. Tu je niz tih pitanja koje još zatvaramo, ali uvjereni smo da će to sve biti dobro i da ćemo pokazati da Hrvatska ipak može napraviti i u pandemiji jedan respektabilan reli. Eto, prošli smo dosta tema u kojima je možda malo pandemija i pomogla sportu. Neki negativni efekti, možemo reći najviše se negativno odrazila pandemija na one tehničke discipline u kojima prošle sezone se nisu nažalost održala prvenstva. Da, nažalost najmanji su najviše pogođeni, tako da su te tehničke discipline nisu održale svoje sezone i sad radimo jedan plan i ove godine ćemo zasigurno pomoći možda i financijski tim najmanjima da naprave stvari, ali oni su najvažniji za naš sport. Jer bez kartinga, bez autoslaloma, bez evo sad jako dobre Formule Driver, jer Formula Driver je u nekoliko zadnjih godina pokazala ogroman napredak i privukli su ogroman broj vozača. To su naši počeci, to su naše temeljne discipline. Kad im pribrojimo i digitalni motosport koji smo uspješno odradili ove godine, to je taj grassroots i od tuda ćemo crpiti bazu vozača za veće discipline, tako reći veće discipline. I zato mislim da tu treba najveća pomoć. Prošle godine su ih zadesile financijski problemi, jednostavno neizvjesnost, a onda tu nema prosperiteta, tako da ove godine računamo na veću pomoć njima. Karting je posebna tema, već godinama nije tamo gdje bi trebao biti hrvatski karting i prošle godine je spašeno prvenstvo, održano je prvenstvo onim priredbama u Virovitici, ali evo koji su sad planovi za dalje s kartingom? U pravu ste, karting je na jako niskim razinama i to s time nikako nismo zadovoljni. Osobno, 2012. s dolaskom i preuzimanjem prava za Formulu 1 odlučili smo dati taj medijski prostor mladim vozačima i pomoć ovom sportu. Osnovani kreator Racing Team, Christian Haboin je vozio Formulu Renault Italia, postigao je nevjerojatan uspjeh od 12 utrka, 6 podija, pobjeda u Imoli, jedan od najvećih uspjeha hrvatskog motosporta, to je njegovo drugo mjesto na kraju sezone. Karting tim smo osnovali, vozili su Herendić, Sekulić, Kovačić prvu sezonu, prvaci Hrvatske, pomogli smo mladima i jednostavno to je bio jedan smjer i ovi pehari su tu iz tog perioda. Zato mi je jako žao da je karting na tako lošoj razini i mislim nikako nisam, ni osobno, a i moji suradnici nismo zadovoljni s tim kartingom i tu nas čekaju velike promjene. Promjenom statuta napravili smo i predvidjeli smo nekoliko bitnih stvari za karting da to bolje funkcionira. Tu dolazi novi tim ljudi. Mislim da klub i osoba koje su spasili karting prošle godine, Mario Moslavac i njegova Kobra Virovitica i njegovi suradnici, oni su spasili prošlu godinu, održali su te dva eventa u Virovitici, 4 utrke i s time spasili da se karting održi. I sad nas čeka jedan veliki opsežan posao, razgovor sa vlasnicima staza hrvatskih, aktivirati te hrvatske staze i naravno pokazati da kartingaša u Hrvatskoj ima. Imamo velike planove sa karting slalomom, to je temeljna disciplina, tu ćemo raditi velike promocije i po gradovima, probati uvući jedan širi krug ljudi i klinaca u karting, jer vidjeli smo koliko karting znači za hrvatski sport,
sa kružnim utrkama imali smo malo problema oko letećih startova na tim evropskim stazama. A to je zbog toga jer ljudi nisu prošli kroz karting. I zato je karting ta temelja disciplina. Pogledajte današnju Formulu 1, nema vozača na gridu koji nije krenuo iz kartinga. Pozicija Hrvatske u sklopu FIE, eto, imamo sad nešto više dužnosnika koji rade u različitim tijelima. Jako sam ponosan da je Hrvatska prepoznata u toj svjetskoj automobilističkoj organizaciji. Tu stvarno velike zasluge idu gospodinu Gregoreku, koji je i na najvišoj poziciji u FIE. Ali evo, ove godine smo uspjeli izboriti i osobno sam se založio pred predsjednikom FIE i pred glavnim tajnikom da u te FIA komisije koje oblikuju cijeli svjetski sport uđe i mnogo Hrvata po drugi puta i mislim da ove godine imamo čak 7 predstavnika u tim FIA najvišim tijelima i to je ogroman rezultat. Evo na primjer karting komisija FIA u kojoj je jako teško upasti, vodi u Felipe Massa, bivša zvijezda Formule 1 Ferrarija. Tamo je ušao Darko Kozarac, naš stručnjak za karting, tako da evo, uspjeli smo sve te ljude staviti na te pozicije da ipak doprinose tom sportu jer imaju veliko znanje i mislim Hrvatska pokazuje da jako dobro funkcionira. U te 2 godine na mjestu predsjednika također se dogodio taj uspon u tijelima FIE. Pa da, tu prvenstveno zasluga predsjednika FIE Žana Tota i glavnog tajnika Pitera Bara koji su vidjeli da želim i jednostavno su mi dali priliku da se dokažem i tako da evo, prošle godine sam imenovan u FIA ASN Task Force, tijelo koje upravlja svim svjetskim savezima i koje jednostavno pomaže savezima da dođu na višu razinu, uz to komisija za digitalni motosport i niz drugih radnih tijela. Tako da oni cijene trud, a mislim da smo pokazali sa Hrvatskim savezom da možemo napraviti dosta stvari. Zašto ta naša iskustva onda ne dati i drugima, manje razvijenim savezima? Tako da se stvarno tu je prvenstveno zasluga predsjednika FIE koji je osobno otvorio vrata. Evo i za kraj, koji su glavni ciljevi za dalje kad je Hrvatski auto i karting savez u pitanju? Koje su neke one temeljne zadaće za naredno razdoblje? Prvo, imamo slijedi nam izborna skupština, redovita izborna skupština. Tamo ću predložiti neke male promjene u svom timu. Tu prvenstveno bi sad nabrojao i zahvalio se nekim ljudima koji su dugi niz godina u tome i posebno u zadnje 2 godine koji su dali veliki trud. Tu je prvenstveno Domagoj Kamenski. On kao direktor Kamgrada, jedna od najvećih hrvatskih firmi, stvarno nesebično daje sebe u taj sport i jednostavno on je imao jako veliku ulogu i oko ovih zadnjih pregovora u VRC-u. Stvarno, to su ljudi koje cijenim i želim da budu uz mene. Znači, tu je i Vlado Leko, direktor hotela International, dugi niz godina isto u autosportu, u Haksu. Njegova mudrost jako puno znači, dobro mi dođe s mojim temperamentom. Tu je Ivan Kodrić koji je osobno u upravnom odboru napravio puno za karting. Uspjesi njegove sportske obitelji i njegove obitelji nisu uopće upitni i to su jedni od najvažnijih uspjeha za hrvatski sport. Martin Kodrić je stvarno ono fenomen, vozi zatvornički tim McLarena, pobjeđuje u najvažnijim svjetskim utrkama, tako da Ivanov doprinos je jako bitan. Tu ćemo predložiti 3 novih ljudi. Robert Žiković, član uprave Automotodroma Grobnik i operativni šef Grobnika. On će biti kandidat isto za upravni odbor. Trebamo Grobnik, pokrenuli smo besplatne treninge za sve vozače. Nastavljaju se i ove godine, uskoro nam slijedi prvi ovogodišnji. Ta naša staza je perjanica motosporta u Hrvatskoj, naša jedina staza i zato Haks i Grobnik idu zajedno. Tu je Miro Nevajda koji se dokazao sponzorstvima za prijevoz vozača i ove godine će biti sponzor. Cilj je dati priliku takvim ljudima koji su konkretno već dokazali nešto da su napravili za autosport. Tu je i Igor Tomljanović iz Virovitice, jedan jako, jako dobar sportaš koji je sad odlučio malo pomoć i upravljanju cijelim savezom. On je vlasnik jedne respektivne firme Becker i znači takvi ljudi koji imaju iskustvo u upravljanju nam isto trebaju. Tu je dio stare ekipe, to su neki planovi za kadrovsku križaljku, kako bi rekli. A plan za sport je jako, jako bitan. Prva stvar, kako sam već naglasio, je financijska konsolidacija. Cilj je da Haks bude likvidan savez bez dospjelih dugova, da se onda može ulagati u sport, jer nema ulaganja u sport dok se te stvari ne riješe. Druga stvar je
pomoć sportskom dijelu HAKS-a da što bolje funkcionira, to kadrovsko restrukturiranje, treća stvar je povezivanje sa institucijama. Nije mi bilo jasno svih ovih godina zašto HAKS i HAK ne funkcioniraju. To je jednostavno, mi smo prirodno potekli iz istog saveza koji je osnovan 1906. godine, dijeli nas 115 godina automobilizma i zajedničke povijesti i sad u ovoj godini u kojoj slavimo 115 godina automobilizma, gdje pripremamo i monografiju prvu koju će HAKS izdati u povijesti i niz tih događaja da obilježimo taj veliki jubilej. Tu želimo malo veće povezivanje i sa HAKom i sa ostalim važnim institucijama. Naravno, potpora moja i naša svima koji žele ulagati u infrastrukturu, jer infrastruktura je jako bitna. U zadnje dvije godine sam prošao jako puno, a još i prije dok sam bio u upravnom odboru sam prošao puno stvari i puno staza i nemamo dovoljno staza. Imamo ih, ali nisu funkcionalne. Znači, cilj je potaknuti izgradnju i novih. Evo i upravo su razgovori oko jednog novog projekta i jednog starog da se dignu na viši nivo, da idu velike investicije. Još je prerano govoriti o tome, ali evo imam sljedeći tjedan sastanak sa ministrom državne imovine i mislim da ćemo pokrenuti neke stvari po tim pitanjima. Ono zbog čega sam i došao u HAKS, Kreator TV i dalje pomoć sportu. Kreator TV je napravio jako puno za hrvatski sport. Dali smo kontinuirano medijsko prisustvo sportašima i organizatorima i svima ostalima, a to do sad nije bilo primjera. Jako sam zahvalan našim prijateljima s HTV-a i ostalih televizija i medija ostalih, ali to je sporadično. Nama treba ovo kontinuirano praćenje, da imamo svaki tjedan i emisije, i izvještaje, i praćenja, a to Kreator TV i jest. Kreator TV ima velike planove, širimo se i na strana tržišta, uskoro kreće projekt u našoj jednoj susjednoj zemlji, novi kanal, isto na lokalnom jeziku i veselim se tome, to će još više osnažiti naš utjecaj u regiji. Hvala na razgovor.